Izvolite. Hvala vam gospodine potpredsjedniče Hrvatskog sabora, poštovana državna tajnice, poštovane kolegice i kolege. Meni je zapravo nevjerojatno kako ovo ministarstvo koje je nadležno za skrb i brigu o onim najugroženijim članovima društva ne propušta ni jednu priliku da te iste najranjivije članove društva po ne znam koji put ponovno razočara i kod njih stvori dojam da su oni zaista građani drugog reda o kojima se nedovoljno skrbi i čije se potrebe nedovoljno ozbiljno i adekvatno shvaća. Ne znam kako drugačije opisati ovakav prijedlog zakona u drugom čitanju, pogotovo kada uzmemo genezu koja na neki način preplavljuje ovo društvo posljednjih nekoliko godina sa svojim prijedlozima iz ministarstva tipa kako se imovina bogatih ne dira, a s druge strane imovinu najsiromašnijih, jedinu imovinu, država se uzima za pravo da ide u njenu zabilježbu kako bi ta osoba mogla dobiti onu minimalnu zajamčenu naknadu ili neku drugu minimalnu socijalnu uslugu bez koje ovi članovi društva naprosto ne mogu funkcionirati. Onda korak dva, drugi čin te sramote u ovom Hrvatskom saboru, kada opozicija predlaže da se regulira status roditelja njegovatelja djece s najtežim teškoćama u trenutku kada roditelji izgube svoje dijete, da im se pruži jedan adekvatan period da odboluju gubitak koji niti jednom roditelju nije lagan, pogotovo u slučajevima kada su ova djeca iznimno vezana za roditelje i roditelji za djecu jer jedni bez drugih ne mogu funkcionirati, čak ni u onim trenucima kada dijete napuni 18 godina pa je recimo punoljetno. Ono se ne može odcijepiti, ono se ne može osamostaliti. Tu sramotnu epizodu ne želim je se niti sjećati, to je već sam rekla najtužniji i najružniji dan u Hrvatskom saboru i doživljaj koji imam i pamtit ću ga cijelog života i kojeg sam doživjela u cijelom ovom mandatu. Bez obzira na onaj pokušaj spašavanja vojnika Rajana u smislu spašavanja ugleda i časti ove vlade kada premijer izlazi i kaže da ćemo i duže, da ćemo i više. Još uvijek to pravo nije ostvareno, još uvijek tim ljudima ništa nije dano. Nakon rasprave o ovom zakonu u prvom čitanju, odnosno tijekom rasprave i nakon rasprave, mi smo se zaista nadali da ćete otvoriti uši, otvoriti oči, poslušati što govore udruge koje ne samo predstavljaju ove najranjivije skupine društva, nego naprosto taj jedan život koji nisu sami birali, žive od 0 do 24 sata, 7 dana u tjednu, 365 dana u godini. Tu nema godišnjeg, nema bolovanja, nema odmora, nema prava na poštedu. To je naprosto okolnost koja je nepromjenjiva. Da ćete poslušati nas, saborske zastupnike, koji u raspravi u prvom čitanju nismo govorili iz pozicije politike različitih stranačkih boja, nego iz pozicije glasnogovornika upravo tih ljudi koji su nam se obraćali, ali nisu se obraćali samo nama, oni su se obraćali vama. Znači, samo je pitanje stava, hoćemo li mi kao opozicija zagovarati njihov stav, jer to je jedina mogućnost koju imamo, a vas kao vlasti i većine, hoćete li učiniti nešto za to ljude, jer to je pozicija koje ekskluzivno pravo samo vi imate, za razliku od opozicije. Vi to, nažalost, niste učinili. Ovim zakonom se unaprijeđuju neke tehničke stvari, mijenjaju se neke stvari, međutim činjenica je da će jedan dio ljudi ostati bez prava koje u ovom trenutku imaju. I to ovdje treba jasno, bez zamuckivanja reći. Bez ali, bez ako, bez možda. To je tako. Mi dalje ne rješavamo problem roditelja njegovatelja s jedne strane i prava da djeca, da osobe s invaliditetom uz tog roditelja njegovatelja imaju pravo i na osobnog asistenta. Primjerice, majka ako radi 4 sata dnevno,
ako uzmemo prijevoz do posla i s posla, znači možemo reći da ona 5 sati izbiva iz svog doma. Kada je dijete napuni 18 godina, ono će imati pravo na osobnog asistenta do 88 sati tjedno, što znači, ako uzmemo u obzir i radnu subotu tog roditelja, njeno dijete imat će pravo na asistenta niti 4 sata dnevno. Što to znači? To znači da ta majka neće moći raditi. Ako uzme status roditelja njegovatelja, što je vjerojatno zadnja opcija u životu u smislu da radi samo to, jer možda ne želi živjeti od socijalne naknade, možda želi društveno i radno doprinositi, a radno je sposobna, njeno dijete uopće neće moći imati pravo na osobnog asistenta. Znači, to dijete bit će pod navodnicima, metaforički rečeno, osuđeno na svog roditelja i na svoja 4 zida. Bez prava na onu svoju osobnu socijalizaciju i nekakav društveni život za čime imamo potrebu svi mi uz dužno poštovanje i vezanost uz naše roditelje do kraja života, jer do kraja života mi smo njihova djeca, a oni su njihovi, oni su naši roditelji. Ali uz taj dio priče svi mi imamo potrebu za svojim samostalnim društvenim životom i za svojevrsnom socijalizacijom. Ono što oni pitaju ministra, pa i vas ovdje je, da li vi njih zapravo potičete da oni izigravaju sustav, da se razvedu, time postanu jednoroditeljska obitelj i steknu pravo na zajamčeno ljudsko pravo. Jer kako drugačije objasniti ovakav diskriminatoran pristup koji bi trebao jamčiti pravo osobi bez obzira na ove neke vanjske uvjete i različitosti. Mi smo već u klubu SDP-a i kolegica Martina je o tome govorila. Naš je prijedlog da ova satnica bude minimalno 4 sata dnevno, ali svih 7 dana u tjednu, što bi značilo minimalno 112 sati mjesečno, nikako ovih 88 predviđenih sati. Stoga vas molim da još do kraja ove rasprave da vidimo može li se kroz amandmane nešto učiniti u tom pravcu. Ja ne mogu vjerovati i ne želim vjerovati da je u Hrvatskoj toliki problem postala zapravo jedna mala društvena skupina od 570 korisnika koji u ovom trenutku imaju pravo s jedne strane na osobnu asistenciju, a s druge strane i na status roditelja njegovatelja. Ako je nama ugroza za državni proračun, za državne financije i za društvo skupina od 570 ljudi kojima trebamo omogućiti ostvarenje elementarnog ljudskog prava, onda smo mi država u ozbiljnom problemu sa jednom od ključnih ustavnih odredbi koje su u našem ustavu, a to je da smo socijalna država. I to je nama kao socijaldemokratima apsolutno neprihvatljivo, ali mislim da to nema veze čak ni sa ideologijom, ni sa, u ovom slučaju ne bi trebalo imati ni sa nekakvom političkom identifikacijom, jer to bi trebalo biti pitanje oko kojeg nema spora temeljnih ljudskih prava, bez obzira kojih stranačkih boja bije. I u ovih minuti koja mi je preostala, ja ću samo još reći da se pridružujemo jednako tako apelu i drugih klubova, da je ključno voditi računa o činjenici da nam nedostaje osobnih asistenata, kao i nekih drugih kadrova u društvu, jer o tome, nažalost, nemamo sustavno razrađene politike, i da je bitno voditi računa o plaćama istih asistenata i postavljanju minimalnih granica kako bismo i za one ljude koji žele stupiti u ovaj sustav, postati osobni asistenti, što zasigurno nije niti malo lagan, ni malo lagan posao, ovo zanimanje i poziv u krajnjem slučaju, jer to je više poziv nego zanimanje, bilo što je moguće atraktivnije i da ne bismo
oskudijevali u osiguravanju svim onim osobama koji imaju pravo na osobne asistente da do njih zaista i dođu zbog nedostatka istih. Hvala vam lijepo.